Osječka tvrđa jedna je od najstarijih utvrda na ovim prostorima. Smještena na obali Drave u jednom od najvećih gradova Panonije. Tvrđa je povijesna barokna jezgra Osijeka, ostatak nekadašnje Osječke tvrđave koji je postupno prerastao u gradski prostor. Podignule su je austrijske vojne vlasti nakon oslobođenja od Turaka 1687. godine kao sjedište generalata i važnu obrambenu točku jugoistočnog dijela carstva. Osječka tvrđa, barokna jezgra grada Osijeka, nastaje pod austrijskom vojnom upravom. Područje Osijeka smještenog na obali rijeke Drave naseljeno je još od kamenog doba. Iz doba Rimskog carstva Osijek postaje Mursa i ima status grada kolonije. Nakon Rimskog carstva dolazi mračno doba srednjeg vijeka i turskih osvajača. Osijek je pod osmansku upravu pao 1526. nakon što su Mađari izgubili veliku bitku na Mohačkom polju. Iz doba turske vladavine nije ostalo gotovo ništa. Tek mali dijelić obrambenih zidina i nešto povijesnih spisa. Stambeno-vojna utvrda nastala je u strahu od novih napada oslabljelog istoka i osvajačke vojske. Gradnja tvrđe započela je 1712. a gradila se desetak godina. Zbog vojnih potreba sve su građevine bile izgrađene od pečene opeke i kamena. Utvrda je imala četvora vrata, nova, vodena, carska i valpovačka. Do danas su sačuvana samo vodena vrata smještena uz rijeku Dravu. U njima se nalazi spomen ploča generalu Johanu Stefanu von Beckersu, a vjeruje se da je njegovo tijelo, po njegovoj vlastitoj želji, zazidano s vanjske strane bedema. Najupečatljiviji dio tvrđe je Trg Svetog Trojstva, nastao početkom 18. stoljeća. Za današnji naziv zaslužna je udovica generala Petraša, zapovjednika Osječke tvrđe. U 18. stoljeću podigla je kip Svetog Trojstva koji je, prema legendi, čuvao grad od kuge. Trg je prvotno nazvan Vinski trg, budući da se vino dopremalo iz Baranje te se prodavalo vojnicima i gostioničarima. Najmarkantnija zgrada je vojnog zapovjedništva iz 1724. sinteza je renesanse i baroka. U bivšoj zgradi glavne straže nalazi se Arheološki muzej Osijek, osnovan 2005. jedini je specijalizirani muzej u istočnoj Hrvatskoj za istraživanja i iskapanja, te jedan od uglednih muzeja u državi. Muzej Slavonije smješten je u zgradi gradskog magistrata, odnosno stare gradske vijećnice, sagrađene 1702. za potrebe gradskog poglavarstva, carske komore i policije. Muzej je osnovan davne 1877. a iz zgrade vojnog zapovjedništva tu je premješten 1946. Crkva Svetog Mihaela Arkanđela, reprezentativna barokna građevina s dva tornja, podignuta je u 18. stoljeću na mjestu porušene džamije. Sveti Mihael Arkanđel zaštitnik je crkve. U 18. stoljeću podignuta je crkva Svetog Križa, uz koju se nalazi i Franjevački samostan. Ovaj kompleks je u 18. i 19. stoljeću bio važno središte kulture i obrazovanja za čitavu Slavoniju i Baranju. Ovo značenje kompleks je dobio jer je u njegovu sklopu djelovala gimnazija i dva fakulteta. Ispred zgrade treće gimnazije nalazi se rondel velikana, podignut u čast zaslužnim učenicima Osječke gimnazije. Projektirani rondel shvaćen je kao središte dužaleje južnog pročelja tvrđe, koja bi na tom mjestu prihvatila veći broj spomen obilježja značajnih povijesnih ličnosti regije. Za sad su postavljene biste Vladimira Preloga i Lavoslava Ružičke, jedinih hrvatskih dobitnika Nobelove nagrade na području znanosti. Zanimljivo je da su obojica dobili nagradu za kemiju, Ružička 1939. a njegov učenik Prelog 1975. Tu je i bista biskupa i mecene Josipa Jurja Strossmayera, koji je ustupio svoje zemljište za izgradnju velike klasične gimnazije te biskupskog sjemeništa. Tvrđa je već u 18. stoljeću imala i stalno kazalište na njemačkom jeziku, koje je nakon zatvaranja vrata u predvečerja bilo mjesto glavnog okupljanja građana. Skladna barokna tvrđa pripada među najznačajnije drevne gradske jezgre. Iako je samo djelomice očuvana, jedna je od najvrijednijih baroknih urbanih cjelina u Hrvatskoj.
Osijek je davne 1884. postao prvi grad u Hrvatskoj, a među prvima u ovom dijelu Europe, koji je imao najmodernije gradsko prijevozno sredstvo, gradsku konjsku željeznicu, odnosno tramvaj s konjskom vučom. Preko 40 godina su se koristile konjske zaprege da bi 1926. bio uveden električni tramvaj.